Dobar dan svima i hvala vam što ste se odazvali danas na ovom mjestu gdje komemoriramo treću godišnjicu smrti našeg dragog Milana, gradonačelnika grada Zagreba, kroz 20 godina, koji je 6 puta osvojio, dobio izbore u gradu Zagrebu. Dakle, ovo što je iza nas, ovaj, neću reći neopisivo, bolje reći opisivo velik broj vijenaca i svijeća koje su položene ovdje na ovaj neuređeni grob, ovu najveću sramotu koju čovjek može zamisliti u civiliziranom svijetu, jer kako sam rekao jučer jednom mediju, i kućni ljubimac kada ugine dobije pravo na dostojno mjesto gdje će biti pokopan i obilježavanje tog mjesta. Međutim, mi imamo situaciju da naš gradonačelnik, u ovom slučaju i naš predsjednik stranke, Bandić Milan 365, stranke Rada i solidarnosti, nije dobio takav čovjeku dostojan pristup. Morao sam s time početi jer stvarno boli spoznaja da nakon 3 godine se nije moglo, ne volim impersonalno govoriti, ali pošto ne znam na koga bih prst upro, da se nije moglo pronaći odgovarajuće rješenje za dostojno obilježavanje groba gradonačelnika koji je 20 godina vladao gradom Zagrebom. I to ne samo vladao, nego vladajući i gradio grad Zagreb. Uobičajeno znam njegovo razdoblje vlasti podijeliti u 3 cjeline. Graditeljsku, humanu, socijalnu, pa i onu koja se najčešće spominje, a to su marifetluci ili kako ih zlonamjenici zovu aferama. Dakle, ne bježi se od toga. Međutim, ono o čemu se jedino piše jesu te afere, jer ono što je zanimljivo medijima, a to je Big Brother efekt, dakle, skandali, seks i sport. Ovo prvo, humani dio koji je obilježen multikonfesionalnošću, multikulturalnošću, multietičnošću, organiziranjem mjesne samouprave u gradu Zagrebu, mjesnih odbora, gradskih četvrti, i da sad dalje ne nabrajam, a pogotovo graditeljskih aktivnosti, počevši od aerodroma pa prema Zagrebu, prečistača otpadnih voda, radničke ceste i tako dalje, trajalo bi to dugo kad bi sve nabrajao, o tome se relativno malo govori, ali bit će prilike, napravit ćemo jedan dokumentarac koji će opisati to sve. Ako ne prije, onda sigurno do izbora koji slijede sljedeće godine.